Obiteljska stranka organizira već praktično niz ovakvih okruglih stolova. Ovo je treći u nizu okruglih stolova i drugi u ovom mjesecu. Što želimo postići okruglim stolovima? Želimo postići dijalog. Zašto želimo postići dijalog? Vrlo jednostavno. U hrvatskom društvu ne postoji dijalog. Postoje samo monolozi, postoje jednosmjerne poruke i postoji nasilje, odnosno nasilne poruke i poruke koje se moraju provesti bez obzira na posljedice, bez obzira na protuargumente, bez obzira na činjenice što određene odluke donose štetu hrvatskom društvu, hrvatskom narodu i budućnosti. Zbog čega je to tako? Zbog čega nema dijaloga? Dijaloga nema zbog ideologije. Dakle, ideologija je jedan sustav u kojem samo ono što su određeni ideolozi zaključili da vrijedi, provodi se i u ideologiji čovjek nema gotovo nikakvu ili nikakvu ulogu. Da li ova vlada pokušava barem nekakav dijalog otvoriti općenito, a osobito u školstvu? Odgovor je vrlo jednostavan. Apsolutno nikakav dijalog. Je li prethodna vlada pokušavala dijalog ostvariti u društvu? Ne. Ni prethodna vlada nije ostvarivala nikakav dijalog. Dakle, vlada je ona koja upravlja društvenim procesima i u tim društvenim procesima sve grupe imaju pravo izreći i one grupe koje imaju snažne argumente, one bi trebale u takvom dijalogu, recimo tako, odnijeti pobjedu, jer u dijalogu nema poraženih ni pobjeđenih. Dijalog je jedan odnos u kojem se traži najbolje rješenje. Pretpostavka za dijalog je dobra volja. Dobre volje nema. Što se to događa u hrvatskom društvu i u hrvatskoj državi? Zbog čega u Hrvatskoj već više od desetljeća imamo jedan zapravo nedostatak dijaloga, kulture dijaloga zbog ideologije? Dakle, ideologija ne dopušta dijalog. Postoji u Hrvatskoj možda ključne dvije ideologije koje ne dopuštaju dijalog. Prva ideologija je naslijeđena komunistička ideologija. Ona nikada ni s kim nije dijalogizirala i ona je u cijelosti, njezina mentalna struktura je preživjela. Toj i takvoj ideologiji dodana je jedna druga vrlo opasna ideologija. To je rodna ideologija. Dakle, već od 2003. godine imamo u hrvatske zakone unošenje rodnog identiteta i takvih pojmova, rodne jednakosti i tako dalje. Znači, ne radi se o nekakvom napadu na homoseksualce, oni su potpuno irelevantni u toj ideologiji. Oni se zloupotrebljavaju radi postizanja ideoloških ciljeva onih koji vuku glavne konce. I zato je hrvatska vlada, sadašnja hrvatska vlada, a jednako se može reći i za prethodnu, nije vlada opasnih namjera, nego vlada opakih namjera. U čemu se te namjere sastoje kroz konkretne primjere? Dakle, imamo najave ministra Jovanovića da će se uskoro u hrvatski obrazovni i odgojni sustav uvesti dva nova predmeta. Jedan predmet je takozvani građanski odgoj. Taj građanski odgoj prema najavama treba se uvesti od prvog razreda osnovne škole do zadnjeg razreda srednje škole. Ko su glavni graditelji
tog programa. Ako pogledamo da su glavni graditelji tog programa, Mreža mladih Hrvatske je praktično podružnica SDP-a. Iz Mreže mladih Hrvatske je angažiran najveći broj sadašnjih ministara, jer su oni prije bili u toj Mreži mladih Hrvatske. Dalje, Centar za mirovne studije, Centar za ljudska prava i GONG. Dakle, radi se o ideološkim, militantnim udrugama koje su dobile ogromna sredstva, prvo iz inozemstva, a zatim od Vlade Republike Hrvatske, da u naš školski sustav uvedu to. Drugi predmet koji se treba uvesti, to je takozvani zdravstveni odgoj. Zdravstveni odgoj je pokušao uvesti Primorac, odnosno ministar Primorac 2006. godine. I dogodilo se to da je bilo nekoliko, veliki broj programa je došao do ministarstva, međutim 2 programa su izišla kao najkvalitetnija. Jedan od tih programa je bio program Grozdov. I nakon toga se išlo eksperimentalno u škole i više od 80% roditelja je bilo upisalo svoju djecu u taj program. A u srednjoj školi i djeca su se izjašnjavala i više od 80% je bilo za taj program. Što sada ministar hoće uvesti? On kaže da će uvesti jedinstveni zdravstveni odgoj. Jedinstven zdravstveni odgoj, to znači praktično preodgoj djece. Naime, škola i obitelj moraju zajedno hodati. Obitelj je temeljna, odgojna i obrazovna ustanova. Škola je nastavak, odnosno ona pomaže obitelji da dijete dalje nastavi razvijati se kao cjelovita osoba. Taj program koji ministar sada u tajnosti sa svojom ekipom stvara uopće nije dostupan javnosti. Dakle, i jedan i drugi program se stvaraju u potpunoj diskreciji i od jeseni će krenuti bar prema najavama, kako kažu, u 6 škola program građanskog odgoja, a zdravstveni odgoj, čije je središte zapravo spolni odgoj, bi trebao uskoro nakon toga krenuti. Evo, to je ono što se u školi događa. Dakle, u školi se hoće sukobiti zapravo mišljenje roditelja koji imaju pravo i slobodu odgajati svoje dijete prema vlastitim stremljenjima, prema vlastitoj savjesti, prema vlastitim spoznajama. Međutim, sada će ministar po starom komunističkom običaju uvesti programe koji će biti suprotstavljeni u najvećem dijelu obiteljskom odgoju djece. Koji odgovor mi možemo napraviti? Jedini istiniti i snažan odgovor može biti samo politički odgovor. Sve dok smo mi neorganizirani, dok mi na političkoj razini ne počnemo se organizirati i kroz političke institucije ne pobjeđivati na izborima, od naših jadikovki ništa neće biti. Niko neće slušati naše jadikovke, jer one zapravo i nisu vrijedne ukoliko nismo voljni preuzeti odgovornost na sebe. Dakle, nije na nama da vičemo na druge, nego da se počnemo organizirati i na toj razini odgovarati. Dakle, ja sam napisao čak i to da je Hitler 1933. godine rekao Njemcima
otet ću vam djecu. Nakon nekoliko godina ta ista njemačka djeca su marširala sretni, zadovoljni, pod velikom idejom širenja Njemačke i nadrase Njemačke koja je trebala zavladati. Dakle, on je za nekoliko godina praktično ideološki bio oteo Njemcima djecu. Ista stvar se događa i u našem ministarstvu, jer ovi predmeti su usmjereni na preodgoj djece. Koji se još predmeti napadaju? To je prvenstveno hrvatski jezik i povijest. Imamo izuzetno snažan pritisak političara, o tome su se izjasnili i Josipović i Milanović i drugi, da treba mijenjati udžbenike iz povijesti. Dakle, ne trebamo mi više povjesničare, nego ideologe koji će reći što se događalo u našoj prošlosti. Evo, još jedna stvar, a to je što ukoliko se uvedu u odgojni obrazovni sustav predmeti koji su protivni obiteljskom odgoju, odnosno roditeljskom odgoju. U tom slučaju roditelj ima pravo i dužnost, sukladno Ustavu, ali i međunarodnim aktima, odbiti takvo nasilje nad vlastitom djecom. Dakle, ima pravo ne slati dijete u školu koja bi vršila na predmete koji bi vršili nasilje nad njegovom djecom. I svakako to je jedna od metoda organiziranog otpora ukoliko bi se tako nešto dogodilo. Evo, obiteljska stranka nastoji u ovom dijelu činiti ono što je moguće. Dakle, slati političke poruke i kreirati vlastite programe koji će pomoći hrvatskom narodu i hrvatskom društvu radi izlaska iz ove izuzetno teške zapravo situacije u odgoju i obrazovanju. Evo, hvala vam lijepa.